čovjek pati za mnogim stvarima u životu i brine i toga dovodi, jel tako, do beznađa. A doći će mu vrijeme u životu kada će vidjeti da je većinu stvari zbog kojih ga je glava boljela i zbog kojih je obijelio i zbog kojih noćima nije mogao spavati, vidjet će da je to bezvrijedno. Da to ničemu ne vrijedi. To zbog čega nisi spavao i zbog čega si odnose s ljudima kidao i prijateljstva sklapao i neprijateljstva pokazivao i slično tome, vidjet ćeš da to sve što čemu se posvetio, to ničemu ne vrijedi. A to, ako nikad ne bude, bit će na smrtnoj postelji. Tada čovjek postaje sve bezvrijedno. Sve ovo što je živio, sve mu postaje bezvrijedno. Jer zna da jedino što mu koristi je ono što je ponio svojih dobrih dijela i što je ostavio kod svoga gospodara Tebareke.